Isto je tako, gradonačelnik grada Zagreba danas donio odluku da od ponedjeljka neće raditi ni dječji vrtići grada Zagreba, no bitno je napomenuti dvije stvari. Da će i u školama i u vrtićima zaposlenici biti na svojim radnim mjestima, iako neće biti redovitog odgojno-obrazovnog procesa, te da oni roditelji koji nemaju gdje sa svojim djecom, naročito s vrtićkom, da ih mogu od ponedjeljka isto tako dovesti u odgojno-obrazovne ustanove i u škole i u vrtiće. I moram također napomenuti da su naše odgojno-obrazovne ustanove u ovom vremenu koji do danas iznimno uspješno i u suradnji s nadležnim službama provodili sanitarne mjere i da će ih isto tako nastaviti na isti način provoditi i dalje. Evo, hvala lijepo. Sve ustanove su u stanju pripravnosti, spremne da prihvate bolesnike. Zajedno radimo sa Uredom za hitna stanja, tako da će nam okolnosti diktirati naše postupke. Čekamo instrukcije ministarstva za dalje postupke. Ja ću se samo kratko osvrnuti na trgovačka društva u vlasništvu grada Zagreba, na one koji pružaju javne usluge za koje želimo da ostanu, da se neometano odvijaju u narednom razdoblju, vezano uz javni gradski prijevoz, uz svu individualnu odgovornost svakog pojedinca koji pazi na sebe. Želimo vas još informirati da se sva vozila javnog gradskog prijevoza, svi autobusi i tramvaji dezinficiraju detaljno 3 puta dnevno, znači kad završe svoju vožnju na večer, još 2 puta tijekom dana na okretištima. Imamo pod zdravstvenim nadzorom 12 epidemiologa, ima pod zdravstvenim nadzorom u Zagrebu oko 1700 ljudi, dakle onih koji su potencijalno izvori zaraze. Moram vas zamoliti da prenesete, zakrčeni su nam telefoni, danas uvodimo nove linije i mi ćemo, javit će se, ukoliko je propušten poziv, javit će se naši epidemiolozi svima onima koji pozivaju. I danas smo dogovorili sa profesorom Berošom, našim ministrom zdravstva, da od ponedjeljka za nastavni zavod kreće u testiranje koronavirusa. Nabavili smo za sada 1700 testova klinički validiranih sa takozvanim IVD-em i krećemo od ponedjeljka, moramo još u međuvremenu postaviti sve sigurnosne uvjete zadovoljiti. Iskoristio bih ovu priliku da vas zamolim da građani ne kupuju, da ne stvaraju rezerve jer nema nikakve potrebe za to, dućani će biti opskrbljeni. Svi oni koji su trebali dobiti opremu od nas su dobili, to smo pokrili u prvom valu, imamo još opreme, međutim također očekujemo da ćemo dobiti pomoć od državne razine i iz robnih rezervi. U svakom slučaju, bilo što treba, Ured za upravljanje u hitnim situacijama i Ured za zdravstvo koji su sastavni dijelovi kriznog stožera grada Zagreba rade maksimalno i na najbolji mogući način što mogu. Možete očekivati pomoć u bilo kom pogledu i radit ćemo od 0 do 24, već to radimo, ali radit ćemo na najbolji mogući način. Možete se obratiti, ako se ne javimo istu sekundu, nazovite opet, javit ćemo se. Hvala. Svjesni činjenice da su pred nama doista i zahtjevna i izazovna vremena, želimo uputiti vrlo jasnu poruku svima onima koji su zaraženi, ali isto tako svima onima koji se odgovorno pridržavaju uputa epidemiologa i svojih liječnika koji se danas nalaze u samoizolaciji, da nisu sami i da ćemo doista sustav organizirati na najbolji mogući način kako bismo pomogli njima i njihovim obiteljima.